Danas tapkamo na temu usamljenosti i izolovanosti. Kao i uvijek, preporuka bi bila da se udobno smjestite, da se opustite, povežete sa sobom, da uključite neku interesantnu, finu, laganu i opuštajuću muziku, da upalite mirisne svijeće i da napravite nekoliko puta duboki udisaj, duboki izdisaj. Kada pomislite na osjećaj izolovanosti i usamljenosti, koji broj se pojavljuje vama ispred očiju, dopustite da vam nesvjesni um pokaže broj od 0 do 10. Važno mi je da radimo na tome da spustimo taj osjećaj izolovanosti na 0 ili na 1. Pa da krenemo. Iako osjećam da sam ponekad usamljena, osjećam se izolovano, ja i dalje volim sebe, prihvatam sebe. Iako osjećam ovu usamljenost i izolovanost, ja volim sebe i prihvatam sebe. Iako se često puta osjećam izolovana, baš sada, baš ovdje u ovom prostoru i vremenu, ja i tada volim sebe i prihvatam sebe. Šta ako bi mogla da se riješim ovog osjećaja izolovanosti i usamljenosti? Jako mi je naporan ovaj osjećaj i često mi se pojavljuje. Teško mi je da danas u ovim okolnostima ne osjećam usamljenost i izolovanost. Osjećam se blokirano i izolovano od svijeta. Šta ako bi mogla to da promijenim? Šta ako je moguće da to sada promijenim? Šta ako je moguće riješiti se ovog osjećaja? Otpustiti ovaj osjećaj izolovanosti. Ja danas biram da se ovoga oslobodim. Znam da je moguće za mene. Da se ovoga oslobodim. Ja danas iscijeljujem ovaj osjećaj izolovanosti. Ja danas iscijeljujem ovaj osjećaj usamljenosti. I kada iscijelim ove emocije, ja znam da sam sigurna i bezbjedna. Ja znam da se ništa loše neće dogoditi. Otpuštam ovaj osjećaj izolovanosti sa svih 4 nivoa svoga postojanja i svake ćelije svoga tijela. Otpuštam ovaj osjećaj izolovanosti i usamljenosti sa svih 6 nižih tijela. Ja sam slobodna. Ja znam kako biti povezana sa sobom. Ja upravljam svojim životom i povezana sam sa sobom kroz svjesnost. Ja znam da sam moćna i da mogu da radim na svemu, da sve poboljšam. Ja prihvatam svoje emocije, kakve god da su, i prihvatam sebe. I znam da mogu biti dobro. Ja jesam dobro. Ja jesam sigurna. Ja sam bezbjedna. Ja sam zaštićena. Ja sam voljeno i podržano biće. Ja dajem sebi podršku i dajem drugima podršku. Ja primam podršku. Ja sam otvorena za primanje podrške. Ja sam podržana. Ja znam da mogu prevazići sve. Jer ja sam moćno božansko biće. I univerzum me podržava. Ja sam danas oslobođena ovog osjećaja usamljenosti i izolovanosti. Duboki udisaj i duboki izdisaj. Čekirajte brojeve i nastavite sa tapkanjem.